Dobar dan, ja sam Emina Bašić, umirovljenica. Volim reći da sam penzionerka jer ne mirujem. Članica sam Matice umirovljenika grada Rijeke. U Matici sam već više od 20 godina i da nije Matice, ne znam kao penzioner šta bi od sebe. Matica umirovljenika grada Rijeke je jedna velika obitelj, obitelj od preko 3.500 članova koji su organizirani u 26 što klubova, što podružnica. Ne može se izmjeriti koje bogatstvo se dobije kad se volontira. Programe i aktivnosti postižemo u prvom redu širokoj volonterskoj mreži, jer bez toga ne bi imali takve aktivnosti. Jedna od karika u tom lancu je i naša Emina Bašić, koja je već jako dugo u Matici, koja već jako dugo daje sebe i ne mjeri svoj rad ni satom, ni količinom napravljenog. Tu ja konkretno recikliram recimo otpadke, popravljam nakit, pravim lutkice, cvjetiće, razne stvari i predmete. Sva događanja traže domaćicu, traže čovjeka koji će primit, dočekat, uslužit, čovjeka koji će biti pravi domaćin, a tu je Emina stvarno u svakom trenutku na raspolaganju. U zboru sam od Matice umirovljenika, član sam volontera Crvenog križa gdje sam bila počašćena da sam mogla dati zajednici svoj doprinos. Član sam volontera HKD-a na Sušaku. Samo davati, voliti, pogled u oči, zagrlja i osmije, nema bogatstva, a to volonteri mogu dati i to mogu dati svi ljudi svijeta. U zdravlje, volontirajte ljudi.